Pozdrav svima! Danas ću vam predstaviti novi Bebeto model Nitelo 3-u-1 s cvjetnim uzorkom. Nitelo kolica su kombinacija jednostavnosti, lakoće i atraktivnog dizajna te dolaze u 10 različitih dizajna. Košara je namijenjena za bebe do 6 mjeseci, ima otvor za ventilaciju i protok zraka. Također ima široku raspodjelu sjenila koje štiti od kiše ili vjetra. Za spuštanje kupole imamo dva gumbića koja osjetite pod rukom. Kupola ima mogućnost podešavanja naslona za udobnost bebe. Naslon podešavate pomoću ove ručice. Ručku možete regulirati pomoću dva gumba sa strane. Kod svih naših Bebeto modela dobijete torbu za mamu. U torbi se nalazi držač za bočicu, mrežica za zaštitu od komaraca te navlaka za zaštitu od kiše. Košaru skidamo klikom na gumbe sa strane. Konstrukcija je u potpunosti aluminijska te teži svega 8,2 kg. Zbog posebnog dizajna konstrukcija se lagano prenosi. Kod sklapanja konstrukcije imamo dvije ručice koje stisnemo i dovoljno je samo konstrukciju spustiti dolje. Ukoliko vam fali mjesta u autu, stražnje kotače pomoću gumba vrlo jednostavno skinete. Za otvaranje konstrukcije dovoljno je samo ručku podići gore. Ono što je bitno istaknuti kod Bebeto kolica je da imaju ugrađen DMS sustav. Ako dođe do podizanja kotača s tla, DMS sustav pamti zadnji položaj kotača te iz tog položaja nastavi voziti dalje. Kod Nitela će vam se sigurno svidjeti novo sportsko sjedalo. Sjedalo je namijenjeno za djecu od 6 mjeseci. Možete ga jednostavno odvojiti istodobno pritiskom gumbića sa strane. Zahvaljujući tome, sjedalo možete jednostavno okrenuti prema roditelju ili prema van. Kupolu možete spustiti do kraja za zaštitu od jakog vjetra ili sunca. Također, sve Bebeto tkanine imaju zaštitu UV50. Samo sjedalo ima mogućnost podešavanja naslona u tri položaja. Sjedeći, polusjedeći i ležeći. Za sigurnost imamo vezanje u 5 točaka. Mekanu zaštitu za ramena i dodatnu zaštitu od ispadanja. U paketu 3-u-1 dobijete standardnu Bebeto autosjedalicu koja je namijenjena za djecu od 0 do 12 kg, odnosno približno godinu djetetove dobi. Kod autosjedalice možete spustiti kupolu. Samu ručku spuštate pomoću ovih gumbi. Uz autosjedalicu dobijete zimsku navlaku za noge. Autosjedalica ima vezanje u 3 točke te je namijenjena za vezanje pojasom. Napominjemo da Bebeto Nitelo možete kombinirati sa drugim autosjedalicama pomoću odgovarajućih adaptera. Ako tražite kompaktna i lagana dječja kolica, a koja pružaju jednaku udobnost kao i velika, Bebeto Nitelo 3-u-1 je pravi izbor za vas. Ako vam se svidio ovaj video, pratite nas i dalje putem našeg YouTube kanala i Facebooka. Isto tako nam se možete javiti sa prijedlozima koje proizvode bi htjeli vidjeti u nekoj sljedećoj prezentaciji.